masa optimist. A sa nama je Saša Ostojić, profesor i prodekan Medicinskog fakulteta, zaljubljenik u glazbu, nagrađen sa 3 visoka priznanja na državnoj razini. Mi se pitamo danas je li on dijete, umjetnik, dizajner, znanstvenik. Saša, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Eva. Evo, teško je odgovoriti. Prije svega, srdačan pozdrav svim slušateljima Rada Rijeke i vama. Drago mi je da sam s vama ovdje. Mi ćemo, meni je isto drago da ste nam danas došli. Hoćemo na ti, na vi. Naravno, na ti, ako Saša, može dama bira. Djeluješ mi jako mlado, pa mi je teško onako se sad fokusirati na neki vi, s obzirom može, da mi djeluješ može. Negdje. Pa mi djeca smo mladi, tako izgledamo, ne? Zato ćemo mi na ti, evo, da. Pa ćemo mi dati našim slušateljima, neka oni zaključe jesi li dijete, jesi li umjetnik, znanstvenik itd. Sad je to težak zadatak. Čuj, došao si mi ove subote, početak ovog veselog decembra, zanima me je li i na tebe ovaj zadnji mjesec u godini utječe sa svim ovim svojim blještavilom na emocije, da li ti uživaš ili osjećaš to blještavilo na dolazećim godinama? Nekako, kako taložim godine, sve mi se više čini da je to ostalo negdje u onom pakiranom vremenu kad sam vjerovao malo više u bajke, odnosno kada nisam vidio zašto se sve to radi. No, u jednom sivilu koje nas okružuje, možda je dobro da barem postoji programirani trenuci kad nam se nameće da bismo sad trebali biti jako, jako veseli, pa onda neke cijela godina advent u Rijeci i tako dalje. To bi bilo super. Da. A možemo si tako mi u stvari postaviti nekakve naše ciljeve da nam cijela godina bude advent? Pa mi možemo pokušati i to bi bio nekakav smisao života da budemo zadovoljni, da budemo sretni, da pronađemo svoj neki unutarnji smisao i da onda kvalitetom onog što proizvodimo prvenstveno na razini misli i emocija možda utječemo poput malih stanica i na tuđe prijemnike, odnosno da se ta neka kvaliteta kvalitetnog emocionalnog razmišljanja pretvori u fizički kvalitetni život, što nam baš i nije slika onog što živimo. Ne? Mi smo malo više od toga poput programiranih, repetitivnih, ritualnih stvorenjaca koja plašljivo budu uključeni u koncepte koji su drugi nametnuli, pa moramo biti prilagođeni. To je taj neki smisao života, kao moramo biti prilagođeni. Ne? Međutim, poanta priče je sasvim drugačija. Pa vjerujem da je drugačija, ja pokušavam drukčije. Dakle, ja sam valjda konzerviran u onom nekom vremenu kad su me roditelji učili što bi dijete trebalo i ja sam tu valjda ostao u tom vremenu i pokušavam ostati i dalje dijete. Ne priznajem pravila i ta neka nametnuta kolokvijalna ponašanja, uopće me to ne zanima. Evo, profesor na Medicinskom fakultetu, znanstveni savjetnik, kažu da znaš na savršen način povezati znanost, obrazovni proces i emocionalnu inteligenciju. Pa ja ne znam u stvari što znam. Ja samo živim i to, to pokušavam zračiti. Zapravo nema tu nekog usmjerenog plana kako ću to napraviti. Ja sam ja i ne stidim se biti ja. Evo, to je to. Šta kažu studenti? U kakvu branšu profesora spadaš? U onu branšu čija su predavanja inače malo zakimaju, malo zahrču, da tako kažem, na predavanju, ili se raduju tom predavanju i mole da se još koja minuta produži, za koju minutu produži to predavanje? Pa, nije ugodno pričati o sebi, mm-hmm. jer onda ispada da si gradim neku sliku, da se brendiram kao. To bi bilo lijepo pitati njih, međutim činjenica je da stvarno ako objektivno pogledam da su oni zadovoljni, možda zbog strahova koji su im nametnuti do te njihove 18. 19. kad se prvi put susrećemo, još su malo nesigurni u priznanju samom sebi da je možda vrijeme za resetiranje, ono što je bilo dotad izgovoreno da možda nije potpuna istina, mm-hmm. i to neko otvaranje emocija na putu k znanju naravno da nije proces koji se može dogoditi u jednom danu. Stoga puno češće srećem te ljude kasnije negdje u životu i onda mi govore o tome, mm-hmm. da bi željeli priznati da sam dio njihovog usmjerenja, biranja putova, kao svjetionik malo upalio neko svjetlo u tami. Ne? Odlično, to su jako interesantne poruke, da kao jedan mali svjetionik da, negdje u njihovoj glavi. Docirati, odnosno poučavati, ne znači
druge učiti kako bi trebali živjeti. Ja smatram da nam je svemirsko neko naše poslanje, koje mi jesmo dio samo jedne od svemirskih vrsta koje su ovdje prikazane, i budimo sigurni da postoji na različitim razinama život koji mi nikad nećemo vjerojatno vidjeti. Ali je činjenica da mi nismo tek tako neke reproduktivne mašine koje prenose gene, nego smo vrlo suptilna energijska bića koja snagom emocije mogu pokretati svjetove, a prvenstveno u sebi. Kada studentu to osvijestite, onda mu objasnite da ga vi ne poučavate i ne dajete mu model života, nego mu samo kažete to postoji u tebi i budi hrabar to otvoriti i živjeti, a sam ćeš onda izabrati put kuda ćeš te dovesti. Dakle, to su samo kao neka energijska doticanja, a ne poučavanja. Ili ti teško gledati sve te mlade perspektivne ljude kojima se nakon fakulteta nudi vrlo neizvjesna poslovna budućnost? Pa mislim, vrijeme je sve teže zato što je sustav manipulacije zapadnim životom koji nam je nametnut kao nešto fantastično, više plastično. Naravno da je sve teže održati tu razinu kvalitete života koja je kao eto, umjetna, sve te prodajne centre i sve te čuda od, od robe koja nam u stvari ne treba, ali nam se nameće da stalno kloniramo iste objekte u drugim bojama jer je to moda, pa ako nisi moderan nisi in. I onda naravno ovakvi konzumistički praznici, pa evo i sam papa je se javno upitao prije koji dan koji je smisao svega ovoga. Dakle, svijet srlja u treći svjetski sukob globalni, to je vrlo izgledno. Umjetno se stvara pojam sukoba dviju civilizacija, odnosno dviju velikih religija, i u tom kontekstu praviti se da se ništa ne dešava i da je bitno da li ćemo danas još nešto kupiti. Možda su to oni, dakle, preostali rubni dijelovi provali u koji smo se sami doveli. Nadam se da će, pa i studenti, u njima vidim veliku budućnost u smislu da napokon shvate da princip održivosti je moguć samo ako se mi promijenimo iznutra, odnosno ako uđemo u novu paradigmu. Dakle, ovaj način života koji smo mi patentirali kao vrhu naravan je definitivno neodrživi i treba nam novih kreativnih ideja. A što se njih tiče, još jedna stvar, ja stalno apeliram da ne odlaze van. Da, otići van, nešto naučiti i vratiti. Ali na neki način svemir kroz maternicu njihove majke odredio da ovdje moraju odraditi svoju životnu misiju, a kroz njihovu viziju to mora biti nešto malo drugačije od ovo što mi sad radimo. Saša, meni je to sve fantastično čut i vjerujem da je to stvarno jedna priča vrlo onako duboka o kojoj bi trebalo sad razmišljati, o kojoj bi trebalo baš... Međutim, kad se dogodi da završiš fakultet, trebaš svaki dan napuniti frižider, brinuti, ne znam, o djeci, razmišljati o svojoj budućnosti i moraš se zaposliti, moraš imati. A ako nema mogućnosti u ovoj zemlji, ako ti mislim, takva je situacija. Ono što kažem studentima kad me to pitaju, kažem da puno ranije počnu razmišljati o tome kako će kreirati svoju budućnost. Znači, ne čekati onaj konačni trenutak diplome i onda čekati da posao dođe u tvoju sobu, jer se to nikad neće desiti. Vrlo rano maštati u tome što bi želio biti, shvati da si dovoljno odgovoran i odrastao da moraš preuzeti dio odgovornosti oko svog sukreiranja smisla svog života, ne samo koji ćeš posao dobiti, nego da se u tom poslu osjetiš kao u dobrom odjelu, da ti ono paše i da kad ga obučeš da ti je pozitivno da ideš na posao sa veseljem. Jer jedino tako ćeš stvarati pozitivne odnose oko sebe, odnosno zdravlje ako si liječnik. U tom kontekstu predlažem studentima da već na prvoj godini priđu nekim mentorima koji su im interesantni, i takva je bila priča i sa ja ću reći mojom doktoranticom koja se razvila u vrhunsku znanstvenicu i izvrsnu osobu, koja je to jednom Nina Pereza prišla na prvoj godini i rekla da bi htjela surađivati sa mnom. Eto, danas je ona i nagrađena i razvija se u pravcu, dakle, apsolutne izvrsnosti. Prema tome, posao je došao sam kada si radio na njemu. Prema tome, molim, zasučite rukave, preuzmite odgovornost, stvarajte energiju, nemojte samo pričati da je loše. Dajte, molim vas, koncepte izlaska iz svega ovog. Svako od nas je suodgovoran. I kad bi svako napravio jedan mali korak? Naravno, skup zadovoljnih ljudi. Dakle, Hrvatska će napredovati nekad dobijemo nekog bilo kojeg premijera ili političku opciju. Hrvatska će napredovati kad svako shvati da je okvir ovog u čemu mi imamo 90% BDP-a u dugovima, znači 10% za tekuće troškove
stručnjaka u kući mm-hmm. i za razvoj, da u stvari vrlo malo prostora izvana tog okvira, ali ovaj prostor je unutra u ljudima. Ovo je divna zemlja i divni ljudi koji su možda malo potisnuti i naravno rati cijela ta situacija, jednostavno su izgubili osjećaj da je u našim rukama fantastična perspektiva i da drugi dolaze nama jer je ovdje lijepo. Ovdje još se normalno živi. Ja sam godinu dana živio u Parizu i znam mm-hmm. kakav je život na zapadu i uvijek bih izabrao ovo ovdje. Samo bih volio da se ljudi malo probude. Evo, zanima me šta ti kažeš i koje je tvoje mišljenje recimo o doktorima koji iz svoje branše bježe, to sam možda malo pregrubo rekla, ali idu u političke vode. Je li bi to isto tako bilo kao ja, evo, koja sam završila političke znanosti i specijalista recimo za međunarodnu politiku, da dođem na KBC operirati slijepo crijevo? Nekome. Dobro, teško je usporediti, međutim, mislim da je priča jasna. Ja ne bih ovdje govorio o branši, odnosno govorio bih o pojedincima. Vjerojatno bi ti pojedinci što god radili imali potrebu da drugima izađu pred njih i da kažu vi biste to tako trebali raditi. Mm-hmm. Činjenica je da su liječnici strukom izloženi stalnom prosuđivanju životno važnih odluka, znači za same pacijente. I stoga možda imaju neke utakmice u smislu onog što kroz neku političku filozofiju nekad izgleda nestvarno, ali možda imaju neku odgovornost prema ljudima. Nažalost, kažem još jednom, nažalost, u praksi se pokazuje da je i u ovom svijetu više egoista nego ljudi koji stvarno imaju, koji stvarno imaju tu težinu i tu energiju da jednostavno vežu ljude oko sebe. Znači, kad si čovjek koji zrači energijom, kad imaš onaj faktor X, ljudi će ići za tobom. Ali ljudi će izabrati, birati svijet u kojem želi živjeti, a to je svijet kojeg ti stvaraš. A ne da ti po defaultu, zato što imaš funkciju, prvo obećaješ nevjerojatne stvari biračima i u trenutku kad sjedneš na poziciju, onda se jednostavno udaljiš od istih tih birača. Oni su ti u stvari samo ono topovsko meso za punjenje sadržaja koji je tebi vrhunaravan jer si ti taj izabrani. A to se vidi u ostalom i kad prođe nekak politički koncept, kako se neki ljudi teško miču od te moći jer znaju da se stvari događaju na dvije razine. Ona koja se prezentira u novinama je samo zašećerena vodica, sve se drugo događa ispod tepih. Tako će biti i u ovoj situaciji, vjerujte. Međutim, ajmo se mi vratiti malo na znanost. Čitala sam u jednom intervju si rekao da je znanost postala religija. To je izvučeno u naslovu iz riječi, ali definitivno ako ćemo stvari pretvoriti u crno-bijeli svijet i znanost je jedna vrlo sve zatvorenija ljudska intelektualna djelatnost koja umjesto kvalitetnog promišljanja izlaska iz ovih koncepata u kojima baš i ne ide. Znanost postaje jedna vrlo organizirana materijalno i organizacijski strukturno struktura, pa onda u tom smislu i usporedba s crkvom koja upravo umjesto da se bavi dobrotom i altruizmom, samo da ako ćemo kroz našu religiju 10 Božjih zapovjedi koje bi u jednoj državi gdje je 93% katolika trebalo biti obećana zemlja rajska bez ikakvih problema, dakle u takvoj istoj zemlji, jeli, se događa nešto i drugo. Prema tome, činjenica je da se pitamo koji je smisao. Da li je i znanost samo jedan sluga zapadnog gutajućeg sustava ubijanja ljudske biti. Znači, koliko god bi trebala dati nove koncepte, ona služi i krupnom kapitalu i političkim odlukama što će se promovirati kao ljudska vrijednost. Znači, utrka za novcem je i u znanosti postala, recimo, nekakav cilj. Pa mislim, ne može se tako na prvu loptu reći, jer naravno tu su otkrića, tu su boljici, tu su napreci, ljudi žive duže. Pitanje je koliko kvalitetnije, jer smo onako šminkerski i štreberski dali dužinu, produžili, međutim nismo ništa učinili da ta dužina bude i kvaliteta. Pa onda što svi jadni ljudi koji su u nekim odlazećim godinama kao u svojoj izlaznoj strategiji iz života prepušteni sami sebi i svojim pogubnim emotivnim padovima jer ih više nitko ne doživljava. Čak ni njihove obitelji moraju trčati za istim tim novcem. A znanost živi tamo gdje je puno novaca kao i industrija lijekova. Dakle, ako je znanost i razvijajuća biomedicina za ljude, onda su ljudi svugdje na zemlji. Međutim, ajmo, barem jedno pola zemlje od toga nema ništa. Dakle, za koga mi stvaramo to? Samo za one koji mogu financirati, ne? Evo, rekao si da bi možda u škole i vrtiće trebalo uvesti predmet kultura života.
Pa to sam rekao 2011. godinu dana prije nego što je taj koncept izašao. Ne mislim da sam ja njegov kreator, ali definitivno umjesto imam djecu u petom i razredu i kćer mi je u prvom srednje i vidim kakvi su kurikulumi. Ti kurikulumi definitivno ne korespondiraju sa realnim životom. Dakle, mi trebamo mlade ljude koji znaju razmišljati, a ne koji su puni bespotrebnih informacija. Sad ide nova reforma, pa ćemo vidjeti što ministar kaže. Ima li šanse da bude nešto? Pa, uvijek ima šanse, ali pitanje je da li je to samo još jedan pokušaj da izgledamo drugačije ili stvarna želja poput Finaca koji su promjenom obrazovnog sustava napravili nešto za svoju zemlju. Šta nas koči da ne uvedemo tako, da ne promijenimo kompletno sustav? Koče nas strahovi. Pogledajmo se ogledalo, pogledajmo ko je svako od nas i što je napravio da bude bolje. To nas koči. Koči nas licemjerje dvostrukog života, onog što imamo u sebi, onog što prezentiramo prema van. Mm. Koče nas strahovi od neuspjeha u obitelji, u društvu. Koče nas, eto, egoistični princip. Emo i Saša, ko će nas preobraziti? Glazba, 80. Mi ćemo sad, ja predlažem jedan predah uz nešto što si ne samo ti izabrao, nego nešto što, evo, ja bi onako svojim jezikom rekla izmiksao, jer ti si zaljubljenik veliki, zaljubljenik u glazbu, o tome ćemo nakon ovog predaha. Za sada, što će nam svirati, što si nam pripremio? Pa ovako, kako je sljedeće subote, o tome ćemo valjda dvije riječi reći, ovo je jedan vrlo zgodan događaj u kojem ću veseliti ljude prvenstveno zato što ću sebe veseliti javno, puštati glazbu kao DJ. Donio sam dva remiksa, toliko mi je rečeno da smijem, inače bi ja sad rado do na večer ovdje puštao, pa ćemo se vratiti u 80. koje strašno volim, u jednu stvar koja je u originalu vrlo lagana, ovdje malo sam joj dodao ritma, pa da malo uđemo u jedan drugi svijet. Dakle, Foreigners su davno rekli I wanna know what love is. Može? Može. I've gotta take a little time, a little time to think things over. I better read between the lines, in case I need it when I'm older.
Ova stvar mi se čini vrlo indikativna. Ono, jako puno pričaš u intervjuima o emocijama, a ljubav, što je to ljubav? Zgodno pitanje. Što je ljubav? Pa to je vrhunska svemirska sila. Dakle, to je smisao svega. To je smisao svega. Ljubav pokreće sve. Naravno, ali to je, ljubav je opet roba i ona se mora trivializirati da bi se mogla prodati i kupiti. Međutim, one iskrene emocije u stvari se ne mogu. I to svako ko je ikad volio ili bio voljen zna, kada ga dotakne ona stvarno, ona viša razina ljubavi, da je to nešto nezaustavljivo, da je to unutarnji vulkan kom više ništa nije teško, odnosno sve je moguće. E sad, pitanje je zašto smo ušli u ove lažne koncepte ljubavi koje smo trivializirali i u stvari želeći. Dakle, ima jedan konačni problem koji ja imam kad javno govorim o ovom, o čemu govorim, da uvijek sam sebe zateknem u jednom trenutku kako o tome govoriti ne zvučat patetično. Naime, ako pogledate svake večeri kroz 4-5 filmova koji se vrte na ključnim programima televizijskim koji gledamo, se može nabrojati barem jedno 30-ak mrtvih. Ako djeci ne limitirate gledanje, ono do nekog svoje zrelosti može vidjeti možda jedno 40-50 tisuća, ama baš svih mogućih nezamislivih načina oduzimanja života. Ja mislim da to nije slučajno, jer istovremeno se isto tako orkestrirano ne promiče ljubav, odnosno kvaliteta života, odnosno čudo stanice, sad govorim kao biolog, genetičar, dakle liječnik, čudo koje, mi se možemo svaki dan samo iznova čuditi savršenstvu koje jedna jedina stanica ima, onda nevjerojatna sinhronizacija u organizam. Svjedoci su moji studenti, upravo sam u turnusu s njima, koje svako predavanje, barem dva puta se javno začudim da uz to što znam, a znam jako malo prema tome, dakle ja se uopće ne usudim reći da išta razumijem. Mi smo smiješni kao znanstvenici koji pokušavamo umjetno odglumiti konstrukciju života, dati joj nekakve oblike, početke, krajeve, smislove. Dakle, to je napravljeno puno prije nas, mi smo dotakli samo jedan sićušni dio toga i drznemo se da uopće razmišljamo da bismo mi to morali i smjeli kontrolirati jer je to za opće dobro. Od ljudskog genoma, dakle nekakvih 20-ak tisuća gena je do sad 4000 opisano, sekvencionirano, isto tih 4000 je i patentirano. Znači, geni postaju patenti. Ne? Mm-hmm. Međutim, tvoja ljubav prema glazbi je apsolutna, iskrena, 100%. Da. Ja strašno volim glazbu. Dakle, dobro, ja volim umjetnost u svim pogledima. Vrlo sam vizualan tip i volim lijepo. Znači, nekako me to lijepo oplemenjuje. A naravno i glazba i svih njih oblika izvlačim nešto što me emocionalno dotiče i volim. Volim sad evo što se to zbiva, nešto potpuno spontano, taj nekakav javni nastup i ti DJ-inzi, što sam počeo to sad i s drugima dijeliti, a sve to prije bilo samo u mojoj glavi. Ne? Znači, mi te znamo u nekakvim situacijama gdje su nam rekli, a Saša Ostojić ti je večeras DJ. Mislim, to se jako rijetko dogodilo, ali kad se dogodilo, da, onda je bilo fantastično. Pa evo, kažem, spontano je krenulo kao nekakva igra, ali kako sam ja to sve imao u sebi, zapravo ja sam od uvijek, evo sad iskreno, najiskrenije, ja sam bio paralelno u sve što sam radio, osim što se bavim i dizajnom i slikarstvom, svašta nešto, bio sam i DJ, ali sam sebi. I nekako, uopće nisam imao potrebu da sad ja nešto organiziram pa da krene to u smislu nekakvog javnog nastupanja, nego sam bio smiren. To se događalo uvijek meni u glavi. I uvijek sam mislio, pa da, ja sam sad i DJ, ja stalno puštam glazbu, stalno slušam u glavi. Ne? I naslušali smo, što zna moja supruga Damjana i moja obitelj, da sam stalno negdje u tome. I kad učim i kad radim, moram i svira glazba, zapravo sve, uvijek. I kažem, došlo je spontano do ideje, ja sam onda tad se samo nasmijao i rekao sam, evo, to je taj trenutak kad je moja želja, i to je ona priča o pozitivnim mislima, dakle, kad strastveno i pozitivno i duboko nešto želiš i sanjaš, a to sanjaš nije samo u snu, nego je i san u javi, znači, kad iz podsvijesti to dolazi u svijest i kad to ne radiš programirano, sad moram biti premijer, jel da? Nego jednostavno, smireno si, osmijehnu ti, kažeš, pa dobro, ja to želim i ja, ako se sklopi situacija, ja ću to i biti. I u ovom slučaju se, evo, to i dogodilo i sad ne želim da to postane ono tipo da se pojavljujem po defaultu, nego jednostavno kada sazire vrijeme i mjesto, onda se dogodi. Prošle godine je to bilo u terminalu, bilo jako puno ljudi, 80-te su oživjele u Rijeci. Posebno si vezan za 80-te? Jesam, da. Mislim da je to ono posljednje vrijeme lijepe melodije kroz jedan pozitivan ritam i nekako
oni koji žele trivializirati 80-te sa čudnim smiješnim frizurama, oblekicama i tako dalje, to je samo nekakav rubni dio. Ali međutim, pjesme koje su tad stvarane su imale melodiju, bilo izvođene na klaviru ili sa ritmom ili bez ritma, uvijek su nosile jednu pozitivnu emociju. 90-te su donijele ritam, nekakav tehno pristup i kasnije se to razvelo u različite pravce. Ima i danas izvrsne glazbe, ali kad bi gledao desetljeće, evo, potpisujem da su 80-te moje i onih koji ih doživljavaju tako s emocijom. Međutim, u tvom nekakvom viđenju 80-ih moći će uživati svi naši slušatelji već ovog petka. Da, eto, ta spontana priča dogodila se, ja kad kažem sad prijateljima, sviraš u crkvi, onda kažu, u crkvi? U kojoj crkvi? U prvoj crkvi, ušao si u nekakve religijske okvire glazbe. Kažem, ne, crkva je jedan vrlo, je vrlo neobičan hram glazbe, dakle to je jedan klub koji je u Rijeci otvoren prije par godina, ali zapravo prošle godine je ponovno reotvoren, odnosno ponovno uređen. To je sad u stvari pravi klub koji nije nekakav kafić, nego mjesto gdje ljudi dolaze plesati, svojim repertuarom ću ja donijeti malo drugačijeg prizvuka. Tamo ima dosta elektronske glazbe koja je u smislu ritma u prvom planu. U prvom planu meni će naravno uz ritam, jer ću kroz ove remikse ljude pokrenuti na ples definitivno. Ću vratiti i one melodije koje smo rado slušali svi koji smo voljeli ili volimo dalje 80-te. Ne? Znači, dođite u hram glazbe crkva da. Ovog petka. Sljedećeg petka, dakle 11.12. Od 21.30 do 04, pa ko izdrži. Bilo je vrlo neobično, kako sam, do crkve sam došao tako što sam, Marina Perazić je moj prijatelj, zapravo Denis i Denisi su moji prijatelji, i kad smo razgovarali o promociji njihovog zadnjeg ovoga materijala, onda sam nekako je došlo da sam bio njihov, predložili su mi njihov DJ kao warm-up DJ prije njihovog koncerta. Tad smo je u crkvi upoznali i eto, dogovorili smo taj nastup. Tako da, eto, sljedećeg petka dođite. Ćemo se rasplesati. Ja sam eto, donio još jedan remix koji koji definitivno je dizalica iz 80-ih i koji će vas sigurno pokrenuti. Prije nego što te mi sad pozdravimo, ja ti imam još jedno pitanje koje ti nisam stigla prije postaviti. Međutim, zanima me kao ti kao profesor, kao prodekan, kao možemo te nazvati znanstvenik. Da. Što misliš o našoj predsjednici koja je sad upisala doktorat? Vrlo aktualno, vrlo vruća tema i nisam mogla nikako, evo, oprosti što sam to ubacila tu kad smo pričali o ovoj glazbi, o toj tvojoj strasti. Međutim, jako me interesira tvoje mišljenje. Lijepo je da svaka mlada osoba želi raditi na sebi i to potičem. Što se njenog izbora tiče, mogu samo reći da možda je izabrano krivo vrijeme. A sve drugo je apsolutno pozitivno. Super. Naš gost u Klasi Optimist danas bio je Saša Ostojić, profesor prodekana na Medicinskom fakultetu. Evo, čuli ste, veliki zaljubljenik u glazbu, nagrađen sa 3 visoka priznanja na državnoj razini. O tome nismo, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Dobro, to je onaj Saša, tako dalje. To je onaj drugi. Ovdje je Saša DJ, ajmo ga tako nazvati. Saša DJ koji je zahvalan na ovom razgovoru. Iva, bilo mi je super. Meni je bilo zadovoljstvo što si bio danas naš gost. Ostavljaš nas uz jedan tvoj isto remake. Da, idemo malo se rasplesati. Ovo je pjesma koja će biti u programu. Dakle, stare dobre 80-te, kaže Safety Dance. Hvala ti na ovom gostovanju. Vidimo se u petak u crkvi u 21.30. Hvala lijepa.
can dance if we want to. We can leave your friends behind. Cause if your friends don't dance and if they don't dance, well, there ain't no friends of mine. I said we can go where we want to, a place where they will never find. And we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. I said so am I, and we can dress real neat from our hearts to our feet and surprise them with a victory cry. I say, oh, we can act if we want to, if we don't, nobody will. And you can act real rude and totally rude, and I can act like an imbecile. I said, oh, we can dance, oh, we can dance, everything's out of control. We can dance, oh, we can dance, we're going into war to war. Oh, we can dance, oh, we can dance, everybody look at your heart. It's safe to die.